Planet Zemlja na kojemu se nalazimo je prekrasan dragulj koji nam je dan na korištenje kako bi osigurali sve životne potrebe. U želji da poboljšamo kvalitetu života, tijekom vremena smo razvili zapanjujuća tehnološka postignuća i brojne inovacije. Nepažljivim ponašanjem i nepromišljenim djelovanjem narušili smo sklad prirode i društva, prouzrokujući klimatske promjene i prirodne katastrofe. Budućnost nam ne izgleda previše perspektivno. Zato ako želimo napraviti promjenu pravu, ona mora doći iznutra, ne izvana. Možemo očistiti sva mora, oceane i rijeke, ali ako i dalje ostane ta pohlepa, sebičnost i zavist, oni će i dalje to ponovno ne očistiti. Zato pokušavamo raditi sa mladima da usvoje pravilan sustav vrijednosti i da oni postanu promjena koju žele vidjeti u društvu. U potrazi za kvalitetnim životom ljudi se sve više sele u gradove, no vidimo da su njima uvjeti sve lošiji. U želji da postanemo što sretniji, prihvatili smo konzumerizam kao stil života, no stimuliranjem nezasitne pohlepe onečistili smo okoliš. Životom u gradu djeca se u potpunosti odvajaju od prirode, te nije ni čudo što ne zna brinuti o njoj. Glavni zadatak Odjela ekologije i okoliša je rad sa djecom i osnivanje urbanih školskih vrtova na način da djeca uspostave kontakt sa prirodom i sa živim svijetom. Djeca imaju prilike ostvariti kontakt sa biljkama, sa sjemenom, sa zemljom i na taj način se ponovo povezati sa majkom prirodom i kasnije preuzeti brigu i odgovornost za okoliš. Biljke nam daju hranu i sadimo puno stvari, tikvice, bundeve, bosiljak, salatu. Pored toga, unutar Odjela ekologije i okoliša imamo savjetovalište za građane, gdje nam je želja sa što stručnijim savjetima osigurati građanima kvalitetne informacije o organskom uzgoju bilja, kako i hortikulturnog bilja. Odjel obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti potiče inovativno razmišljanje mladih u smjeru održivog razvoja i obnovljivih izvora energije. Jedan od naših projekata je i Kids and Wind. Planiramo napraviti vjetroelektranu od 1 megavata koja će biti u vlasništvu 2000 djece. Vi ćete biti vlasnici. Također, održavamo radionice u osnovnim školama i djecu poučavamo o važnostima zaštite okoliša kroz korištenje obnovljivih izvora energije. Iako vidimo da se društvo tehnološki sve više razvija, možemo se zapitati je li to stvarni napredak. Mladi su u svakom trenutku povezani sa cijelim svijetom, no iako imaju stotine virtualnih prijatelja, vidimo da se sve više zatvaraju u sebe. Postaju usamljeni i otuđeni od svijeta. Odjel za osobni razvoj ima za cilj da mladi mogu usvojiti pravilan i visok sustav vrijednosti kako bi u stvari postali cjelovite osobe, razvile osobine lidera i u konačnici mogli doprinijeti odgovorno održivom razvoju društva. Jedan od ključnih stupova održivog razvoja je ekonomska stabilnost, posebice u današnjem društvu gdje imamo sve više nezaposlenosti. Mlade osobe sve češće upadaju u teška stanja depresije, ne pronalazeći radno mjesto, dok u isto vrijeme moraju podmirivati visoke životne troškove. Održavamo radionice, predavanje i uz osobno vodstvo pokušavamo mladima pomoći da razviju poduzetnički duh i da se zaposle. Tako pokrećemo i klub za zapošljavanje poduzetništva, Most prema boljem. Ako ste u mogućnosti poduprijeti rad naše udruge, pogledajte više na našim službenim stranicama i kontaktirajte nas. Surađujemo sa različitim državnim tijelima, ministarstvima, uredom gradonačelnika, također Ujedinjenim narodima, Svjetskom zdravstvenom organizacijom i raznim međunarodnim partnerima. Da bismo uspjeli u našim namjerama te uključili što veći broj mladih osoba, potrebna nam je i vaša pomoć. Ukoliko radite u srodnom području i želite zajedno s nama doprinijeti održivom razvoju društva, javite nam se. Ako ste mlada osoba i sviđa vam se rad udruge Oaza, priključite nam se. Osobni razvoj, predavanje radionice. Pa da je lažete.